Još malo, pa ćemo vidjeti kako će biti pozdravljanje, ali neka, Bogu hvala, bit će kako narod bude htio i to je najvažnije. Hoće. Bio sam nekoliko dana u Njemačkoj sa hrvatskim iseljeništvom i u razgovorima s našim narodom pitao sam ih što bi trebalo u Hrvatskoj napraviti da se vratite u domovinu. I svi, ali baš svi, dakle Hrvati Minhena, Hrvati iz Frankfurta, Hrvati iz Stuttgarta, budite pristojni dok govorim, hvala vam, su rekli da povratak u domovinu, da im priječe dvije stvari. Korupcija i neuređeno pravosuđe. Iako mi iz Minhena sad imamo, dakle 970 ljudi prošle godine je otišlo iz Minhena. I ljudi se vraćaju u Hrvatsku i Hrvatska je stvarno komadić raja. I kada se ne bi kralo koliko se krade, a procjene su 9 milijardi eura godišnje ode negdje po džepovima, Hrvatska ima sve preduvjete da bude država u kojoj ljudi će moći raditi, primati pravednu i poštenu plaću za svoj rad, jer je svaki radnik vrijedan svoje plaće, piše u jednoj svetoj knjizi, i u kojoj će se ljudi osjećati dobro. Ali mi onda na terenu imamo situaciju gdje se radnicima ne daje pravedna i poštena plaća, onda se uvozi obespravljene Nepalce da rade za 400-500 eura, onda u vrhu države su moćni ljudi, sin Tomislava Karamarka koji otvara agenciju, milijune okreće na uvozu obespravljenih Nepalaca, imamo državnog tajnika Katića, njegovog sina, koji isto otvori firmu, tata mu je u MUP-u zadužen za izdavanje dozvola, majstor otvori firmu, uvozi strance, a onda imamo situaciju gdje ti ljudi okreću milijune, šta oni rade? Oni dakle toj sirotinji iz Nepala ponude 500 eura, što je puno više nego što tamo oni mogu zaraditi, onda ljudi to prihvate, a onda ih prodaju ovdje, baš prodaju, ta teška riječ, za 1000 eura. I onda razliku sebi u džep svaki mjesec. Pa kakvi su to ljudi? Kakav možeš biti čovjek da na sirotinji, na jadnim ljudima izmučenima da zarađuješ, da okrećeš takav novac? A onda imamo moju Rijeku gdje riječki autotrolej se raspada i onda dakle kažu ne daju pravednu plaću vozačima autotroleja, nego kažu uvest ćemo evo već 50 Nepalaca, radit će oni, njima je dovoljno to novca. Pazite, putnike prevoziti, moje Riječanke, Riječane, u gradskom prijevozu, autobuse, Rijeka koja je zahtjevna sama sebi kao konfiguracija, kao teren, je li? Valjda sa GPS-om će ići i onda će kako da dođu s Kozale na Vežicu, kud ide se za Opatiju iz centra i tako dalje. Nevjerojatno koje loše i neodgovorne politike. Umjesto da našim vozačima, našim Riječanima, građanima RH se ponudila prava, kvalitetna plaća, pa će ljudi raditi, voziti buseve, a ne za kikiriki, a novca ima. Novca itekako ima. I vidite, naši Hrvati u iseljeništvu rekli su previše se krade, zastupniče. I mi to vidimo gore. I ne prestaje se krasti. I koliko god ukradu, njima nikad nije dosta. I onda bacaju dimne zavjese, kao što je rekla europska tužiteljica za predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Mi ih se ne bojimo, istražit ćemo sve što treba, oni bacaju dimne zavjese. I onda narodu pred izbore bacaju bombone i čokoladice kao neka zločesta nona koja napravi kućicu od slatkiša, pa onda male Ivice i Marice hrvatskog naroda zove dođite, dođite, vidite kako mi imamo sve za vas. Sve ćemo mi vama dati, samo zaokružite. A u pozadini svega su njihove pozicije moći koje oni čuvaju
i znaju da ako ih izgube, da im se sve urušava. Urušava im se biznis. Jer ovdje je samo riječ o biznisu, o zarađivanju što više love i širenju koruptivne hobotnice koju treba ugasiti jer u protivnom u Hrvatskoj neće ostati kamen na kamenu ako ne ugasimo koruptivnu hobotnicu, a ona se gasi na izborima. Druga stvar, naši iseljenici kažu pravosuđe. Dakle, u Frankfurtu sam bio kod jedne obitelji gdje je naš čovjek među možda 5 vrhunskih menadžera na razini cijele Europe. Ima ogromna primanja, radi vrhunski posao u jednoj financijskoj tvrtci i on kaže meni, zastupniče, u Njemačkoj ako se ogriješite o zakon može vam tata biti kancelar, možete vi biti ne znam što, vas kači sve jednako, kao i neku kumicu s place. A u Hrvatskoj kumica s place, mi bi rekli teta Eli koja radi kod nas na placi, nju se kazni jer je prodavala šparoge, a nije smjela, a onda ljudi koji ukradu milijarde, milijune, njih se još nagradi, oni dobiju neke nagrade, dobri su biznismeni, pa završe, ne znam, u Upravi Podravke ili ne znam gdje. I to je, vidite, modus operandi hrvatske koruptivne hobotnice. Pravosuđe nam nije uređeno. I u pravosuđu stvari ne funkcioniraju. I zato je Turudić tu postavljen. Ali ko što je postavljen, tako će i otići. U stvari brže će odletiti nego što je postavljen. Zato da štiti svoje frendove, da čuva svoje prijatelje, da čuva koruptivnu hobotnicu. I to je njegova zadaća. A onda po potrebi vrhunskog PR-a, naravno, izvlači se i Stepinac, iako je taj Stepinac bio spreman umrijeti i dao je svoj život za Hrvatsku i borio se protiv i komunizma i fašizma, a onda oni koji, kad je bila borba, tražili su neke razloge da ne sudjeluju u borbi, a danas su im prsa poplavila i stavljaju svoje usta blaženog Stepinca. Nemojte, molim vas. Aj nemojte. Ili Zakon o hrvatskom jeziku za kojeg su Mostovci s ponosom digli ruke jer mislimo da je potreban, predlagao se on ovdje vladajućima puno godina pa su ga uvijek odbijali. Ali po potrebi prsa poplavila od domoljublja, značkica na sakou, ruka na srcu i sad ćemo mi to prije izbora uz gumene bombone, povišice, kolače narodu dati, još malo obećanja. Da budem skroz jasan, mi u klubu Mosta apsolutno podržavamo povećanje plaće i mislimo da oni do sad uopće nisu bili adekvatni. I suci kao i državno odvjetništvo trebaju imati kvalitetne plaće. Jer neko ko radi tako odgovoran posao i trebao bi donositi pravedne i poštene presude, nije u redu da nema adekvatno tome shodno i plaće. I pozdravljamo i regres i uskrsnice i sve ostalo, naknade za prijevoz, što do sada nije bilo ovoj branši omogućeno, pozdravljamo da se im se sada, makar prije izbora, to riješilo. Ali, kako bi ja vama sad to rekao, narode, jer uvijek govorim samo narodu, ne može neovisno i pravedno sudstvo vama skrojiti netko tko sam podupire da sudstvo bude ovisno i da bude nepravedno. Ne može. Zašto ne može? Pa zato jer njima to ne odgovara. Pa morali bi otići kupiti kamion toplih pidžama. I oni to znaju. I zato oni na ključna mjesta dovode ljude koji će njima čuvat bokove. I da bi se tu dogodila ona istinska reforma, vi morate postaviti čovjeka koji će biti potpuno odcijepljen od moći politike, ko će tu doći u doslovnom smislu iz ideala. Ali kako da vam o idealima pričaju oni
kojima je ideal kreditna kartica. Kako da vam o idealima pričaju oni koji razmišljaju samo kako proširiti svoju koruptivnu hobotnicu, kako se umrežiti, kako osigurati pozicije. Kako da takvu Hrvatsku urede nekako drugačije oni sami? To nije moguće. I zato građani RH, ja ću vam reći ovako, imate priliku izaći na izbore i pojačati to svjetlo u našem društvu. Da taj mrak koji se nadvio nad našu domovinu, da malo bude manji. I onda da dođe vrijeme kada će otići. Jer što je jače svjetlo, mraka nema. I Hrvatska je predivna zemlja, komadić raja na ovoj planeti. Ali umorili smo se. Umorili smo se od korupcije, umorili smo se od nepotizma, umorili smo se od kriterija dvostrukih mjerila, umorili smo se ono o porođačkoj liniji, umorili smo se od toga što su nam napravili s našom Hrvatskom. I meni je jasno da ova ekipica koja je postavljena na pozicije koji su uhljebići, oni moraju obraniti, oni se moraju obraniti čovječe, oni će izaći, oni će podržati one koji su ih tamo uhljebili. Ali vi dragi ljudi, vas 1.673.000, 1.673.000 koji do sada niste izlazili na izbore. Sva moć je u vašim rukama. Vi držite svu moć i sudbina Hrvatske u vašim rukama. I ako vi odlučite, na vama je sve. Ako vi odlučite, sve može biti potpuno drugačije. Ja vas pozivam da ne budete heroji dnevnog boravka, pozivam vas da budete hrabri, pozivam vas da izađete na izbore i da glasujete po svojoj savjesti.